Pa da evo krenem od te tri bitne teme koje nas razlikuju od svih ostalih političkih stranaka. To je obnova grada, to je upravljanje gradom, to su komunalna infrastruktura i promet. S ove lokacije ispred gradske skupštine nama je na dohvat ruke i Hrvatski sabor i vlada. No, unatoč ovoj blizini nema prave suradnje i prave dijaloga između lokalne i državne vlasti. Tu koruptivnu spregu između HDZ-a i stranke Milan Bandić 365 naravno ne računa. Dakle, nas čak niti potres nije potaknuo na dogovor između grada Zagreba i vlade da se ove institucije, dakle gradska skupština, vlada i Hrvatski sabor izmjeste i premjeste na neku drugu lokaciju. Sabor, vlada, gradska skupština smješteni su na Markov trg negdje u 18. i 19. stoljeću kada je Zagreb imao približno 50 tisuća stanovnika. Danas ih ima približno oko 800 tisuća. I suvremeni, administrativni i sigurnosni uvjeti ipak traže danas nešto drugo. Danas su drugačije potrebe. Kada se zakon donosio, mi smo bili jedni od rijetkih koji su glasali protiv, zato što smo bili svjesni da se po tom zakonu obnova ne može i nikada neće provesti. Jer u godinu dana nakon samog potresa vidimo da smo bili u pravu. Sve više se sada čuje da je za obnovu privatnih nekretnina predviđeno ili da je na raspolaganju svega 1% od potrebnih sredstava. O tome su trebali voditi računa svi koji su ovaj zakon zazivali, koji su na temelju zvanja pod zakona stjecali popularne glasove, a sada vidimo da taj zakon nije građanima donio očekivani spas. O svemu o čemu će govoriti drugi protukandidati i druge političke stranke, o svim rješenjima za koje će se zagovarati, mi ćemo građanima poručiti da zagrebu ispod površine i da izaberu novi smjer. Kada govorimo o obnovi, to traži prije svega da se uspostavi javni registar svih nekretnina u vlasništvu države koje su na području grada, kako u samom centru, pa tako i šire, ali isto tako javni registar svih nekretnina vlasništva samog grada sa svim podacima o sadašnjem stanju tih nekretnina i o tome tko ih je i na koji način koristio do sada. To je prvi preduvjet da se u pravu obnovu uopće krene. Drugi preduvjet je taj da se napravi plan obnove. Plan obnove znači da ćemo prije nego što se prva cigla makne znati što ćemo s tom obnovom dobiti. Treba li sve ostati na istom mjestu na kojem se nalazi sada ili je ovo prilika da mnoge potresu teško oštećene zgrade kao lokacije naprosto prodamo, da od dobivenih sredstava napunimo proračun s kojim će se obnova zapravo dalje financirati i da, kao što sam spomenula, pojedine institucije premjestimo